tome trenutačno radimo. Dva pitanja koja su u osnovi krenula prema istom pravcu, a to je kako se nositi s činjenicom da pojedini proizvodi sa istim trgovačkom markom imaju različitu kvalitetu na različitim tržištima unutar jedinstvenog tržišta ili u različitim zemljama članicama unutar jedinstvenog europskog tržišta. Mislim da se ovdje radi o pitanju koje se može i treba razmatrati unutar predstojeće javne rasprave o načinu funkcioniranja mreže nacionalnih provedbi i nadzora nad zaštitom potrošača. To je akcija komisije koja će upravo za nekih tjedan, dva krenuti, u kojem želimo unaprijediti koordinaciju nacionalnih tijela za nadzor zaštite potrošača. Želimo da praktički se ujednači primjena i provedba potrošačkih pravila i potrošačkih prava na cijelom jedinstvenom tržištu, znači kod svih zemalja članica, i to na temelju najbolje prakse koju pojedine zemlje članice imaju. Budući se ovdje radi o pitanjima koje nadziru i provode zemlje članice, cilj je da to bude pitanje koje se više neće u njihovom konkretnom djelovanju zanemarivati ili izbjegavati. Doduše, samo još jedna napomena, mislim da je pitanje i dosta složeno i pravno. Naime, ako se ne radi o sigurnosti proizvoda, znači ako taj proizvod niže kvalitete još uvijek zadovoljava uvjete sigurnosti koji se propisuju na europskoj razini, i ako taj proizvod, iako je niže kvalitete, ima jasno i istinito deklariran sadržaj, znači ako se ne radi o nepoštenoj trgovačkoj praksi gdje bi se sadržaj proizvoda drugačije, odnosno neistinito deklarirao, onda u ta dva slučaja ne može se poduzimati nikakve pravne akcije. Treće je pitanje ovdje važno, kako u svojem marketinškom pristupu pojedine tvrtke uvažavaju objektivne različitosti koje postoje, bilo zbog kupovne moći na tržištu, bilo zbog raznih preferencija u pogledu kvalitete proizvoda, pa onda diferenciraju kvalitetu proizvoda. Međutim, u tome je izuzetno važno ovo što kažem, da nacionalna tijela uvijek vode računa i znaju za svaki proizvod jesu li uvjeti sigurnosti i uvjeti potpune informiranosti potrošača jesu li u tom slučaju zadovoljeni.